Bok ekipa, kako vam zvuči praksa u inozemstvu? Ako ste za, prijavite se za Erasmus Plus program u sklopu studija na FŠDT-u. A kako izgleda taj slatki spoj rada i upoznavanja nove kulture i ljudi, reći će nam Sara, koja je svoj Erasmus Plus odradila u Valenciji. Pozdrav svima, ja sam Sara Baraka Gulin, trenutno se nalazim u Valenciji u Španjolskoj u sklopu programa Erasmus Plus stručne prakse. Svoju praksu obavljam u instituciji IDIME, to je Tehnički institut za ispitivanje materijala, gdje je moja uloga laboratorijski tehničar. Ovo iskustvo prvenstveno mi je donijelo puno novog znanja koje mogu iskoristiti u daljnjem studiranju kao i u svojoj profesionalnoj karijeri. Sem znanja, provela sam 3 nezaboravna mjeseca u Španjolskoj gdje sam se upoznala sa njihovim običajima, kulturom i načinom života. Posjetila sam prekrasna mjesta i upoznala sam još ljepše ljude. Preporučila bih svima koji žele proširiti i iskoristiti svoje znanje da se prijave na ovakav program, zato što je ovo neprocjenjivo iskustvo za vašu profesionalnu budućnost. Pored struke, ovako iskustvo vas uči o životu, o različitostima, prilagodbi i smatram da je stručna praksa jedan veliki plus u svakom smislu.